Danas se završila prilično kratka javna rasprava mjesec dana o zakonu o osobnom bankrotu ili službeno stečaju potrošača. O prijedlogu zakona malo se govorilo kako u medijima, tako i od strane samoga predlagača, a nisu se o tom prijedlogu izjašnjavale baš ni političke stranke, kojima su inače puna usta i programi dobrobiti građana uoči svakih izbora. Zadnjega dana o prijedlogu su odlučili progovoriti laburisti. Mnogi ga doživljavaju i kao nekakvo spasonosno rješenje, kao nekakav čarobni štapić putem kojeg bi se nagomilani dugovi građana Republike Hrvatske praktički izbrisali. Međutim, pažljivim proučavanjem ovog zakona došli smo do zaključka da to baš i nije tako i da mnoga pitanja vezana za ovaj zakon ostaju otvorena. Prvo i osnovno pitanje je zapravo mogućnost sprovedbe ovoga zakona. Jer ako uzmemo u obzir činjenicu da se 87% duga hrvatskih građana odnosi na dug prema komunalnim poduzećima, prema pružateljima telefonskih usluga i u najvećoj mjeri prema bankama, stvarno se postavlja to pitanje sprovedbe samog zakona zbog toga što on omogućuje vjerovnicima da u bilo kojem trenutku blokiraju sam proces. Dakle, u najvećem broju slučajeva vjerovnici su banke. Ako banka kao vjerovnik odluči da ne želi krenuti u proces otpisa duga građanu, dužniku, doći će do toga da se cijeli proces prekida i jednostavno neće se moći sprovesti. Mi postavljamo pitanje državi da li su uopće kontaktirali sa bankama, da li su tražili mišljenje tih banaka, da li je predlagatelj predvidio nekakav mehanizam kojim će prisiliti zapravo banke da se odreknu dio dugovanja građana. Zakonski prijedlog rađen je na temelju prilično rigoroznih njemačkih i slovenskih predložaka, za koje laburisti kažu kako ih i sami tvorci, primjerice slovenskog zakona, nazivaju nehumanim. Ali po laburistima to nije i jedini problem zakonskog prijedloga. Osnovna svrha navedenog instituta je osloboditi savjesnog dužnika od preostalih obveza te vjerovnike namiriti u najvećoj mogućoj mjeri. Međutim, ne pod lihvarskim kamatama. Smatramo da zatezne kamate ne bi trebali teći u razdoblju opravdane nemogućnosti zarađivanja, na primjer od trenutka gubitka posla pa do trenutka kad se dužnik ponovno zaposli. Većina dužnika nije namjerno ili svojom nepažnjom prestala plaćati dugove, već su ljudi izgubili posao. Smatramo da u naplati dugovanja nužno je potrebno promijeniti redoslijed naplate. Prvo otplaćivati glavnicu duga i na taj dug ne zaračunavati novu zateznu kamatu. Ako zatezne kamate ne prestaju teći, onda se dužnik stalno vrti u začaranom krugu, a banke sebi osiguravaju doživotne dužničke robove. Kad je riječ o kreditima, u švicarcima priča zbog valutne klauzule dobiva entu potenciju, a izgledi da glavnica bude podmirena je gotovo pa nemoguća. Mi, hrvatski laburisti, smatramo da prijedlog zakona ima dosta nedorečenosti i da je teško provediv u stvarnoj životnoj praksi. Smatramo da su i vjerovnici ti koji zaslužuju efektivnu pravnu zaštitu, ali njihova hitna naplata nije i ne bi trebala biti osnovni cilj ovog prijedloga zakona. Još i prije no što je prijedlog zakona dat na javnu raspravu, govorilo se o tome kako sve više građana tone u dužničko ropstvo. Ministri su negdje početkom godine sazvali tiskovnu konferenciju upravo u našem Hrvatskom saboru, upravo sa ovom temom dužničkog ropstva hrvatskih građana i upozoravanja na činjenicu koliko je hrvatskih građana sa blokiranim žiroračunom, pod ovrhama i u nemogućnosti da uopće funkcioniraju kao slobodni građani. U tom trenutku ministrica socijalne politike i mladih, potpredsjednica Vlade gospođa Opačić, razapela nas je na sve strane govoreći kako smo neozbiljni, kako ne vodimo računa o onome što Vlada radi i da Vlada ozbiljno razmišlja o potezima koje će građanima omogućiti dostojanstven život. Od te naše tiskovne konferencije do danas prošlo je nekih 4-5 mjeseci. Shvatili smo da se ništa nije događalo i samo vaše informacije radi, kada smo mi upozoravali na to,
bilo je blokirano 307 tisuća građana s dugovanjem od 24,4 milijarde kuna, a danas imamo blokiranih 317 tisuća građana sa 27,89 milijarde kuna. Dakle, toliko o samo nekoliko mjeseci i o istini koja jeste istina, evo, tih 317 tisuća hrvatskih građana. Čuli ste da na prijedlogu ovog zakona radi Ministarstvo pravosuđa i Ministarstvo financija. Ja si postavljam pitanje, pa zar ne bi bilo logički da na ovom zakonu radi i Ministarstvo socijalne politike, jer definitivno svi ćemo se složiti sa činjenicom da tih 318 tisuća hrvatskih građana sa blokiranim žiro računom, da ne govorim koliko je to uistinu osoba koji nemaju mjesečnih primanja, ako to podijelimo puta 3 ili puta 4 sa nekakvim prosjekom hrvatskih građana, uistinu teško u ovom trenutku živi. Postavlja se uvijek pitanje da li je uistinu građanin uzeo kredit s namjerom da ga ne vrati. Decidirano tvrdim da to nije napravio nitko i decidirano tvrdim da čak građani nisu ulazili u dopuštene minuse s namjerom da te minuse ne pokrivaju. Hoće li zakon pomoći posrnulim građanima ili samo vjerovnicima? Hoće li biti pomoć ili dodatna omča oko vrata, pitanje je kojim bi se javnost, pa i političari, trebala više baviti. Jer svakoga dana dužničkih robova sve je više, a bankama profiti svejedno rastu iz mjeseca u mjesec.